Istina je da se rađamo goli i da za života stečemo puno stvari. Dogodi se nekada u obilju stvari koje posjedujemo da nismo sretni. Osjećamo kao da nam još nešto fali i mislimo kad to postignemo da ćemo konačno biti sretni i zadovoljni. Mi danas možemo postati sretnima i zadovoljnima. Potrebna nam je samo jedna krepost, a to je zahvalnost. Ako smo zahvalni svaki dan za ono što posjedujemo, uočavat ćemo sve više i više koliko smo samo toga već primili. Radovat ćemo se svakoj stvari koju imamo. Inače, tko zahvaljuje, prima još više onoga na čemu zahvaljuje. Želimo li umnožiti svoja dobra, ali na pravilni način, počnimo danas za sve zahvaljivati. Poslušajmo sada priču o dva pustinjaka i o njihovoj zahvalnosti. Živjela dva pustinjaka u nekoj oronuloj kolibi. Dijelili su jedini sobičak koji su imali. Dane su provodili propovijedajući po okolnim selima. Jednoga dana su zatekli svoj skromni dom razrušen olujom. Od njihove sobice nije ostalo niti pola prostora, polomljen krevetac i ništa osim toga. Mlađi propovjednik, očajan, pade na koljena. O Bože, zavapi, kako si nam mogao ovo učiniti? Zašto? Zar ne vidiš da smo život posvetili tebi, hodamo okolo, govorimo kako si milostiv i pomažeš, a ti dopustiš da nam nevrijeme razruši jedini dom. Vikao je na koljenima očajan. Stariji propovjednik je šutio. Klečeći u tišini, sklopljenih ruku, molio se spokojna izraza lica. Kako možeš tako stajati kad nam je pola sobe razrušeno? Kako možeš vjerovati da Bog spašava nakon ovoga? Upita ga nervozno mlađi propovjednik. Sad vjerujem još čvršće, odgovori s osmijehom stariji. I zahvaljujem mu jer nam je ipak ostavio pola sobice. Da Bog ne pomaže, ne bi zatekli ni daske od ove naše kolibe, a nas je ipak dočekalo pola. Imamo i dalje krov nad glavom, imamo gdje leći. Što više hoćeš? Tako često uzimamo zdravo za gotovo činjenicu da se budimo. Ako se recimo probudimo loše volje, muka nam jer smo slabovoljni, a zaboravljamo dar da smo se probudili, da imamo priliku u tom danu napraviti nešto novo, drugačije, za sebe i za svijet. Naučimo biti zahvalni na lijepim trenucima, ali i spokojno živjeti u onim bolnim danima kada nas očaj počinje svladavati. Korak po korak počnimo živjeti iz zahvalnosti.